Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u još jednu emisiju Upoznaj Bibliju. Naša večerašnja tema je zdravlje u Bibliji. Kroz ovu emisiju razgovarat ćemo o tome što nam Sveto pismo govori o zdravlju, što se veže uz zdravlje, kako je Isus ozdravljao i što je bilo sve potrebno za ozdravljenje. Moj večerašnji gost je don Tomislav Zečević, bibličar, svećenik Riječke nadbiskupije i profesor na teologiji u Rijeci. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Vazda Isuse Marija, hvala na pozivu. Možemo na početku odmah reći par riječi o zdravlju u Bibliji. Što nam Sveto pismo govori o zdravlju, što se veže u zdravlje i što je bitno kada govorimo o zdravlju? Dakle, Sveto pismo nas uči da zapravo zdravlje uključuje jedan skladan odnos s Bogom, stvoriteljem i s drugim bićima. Dakle, naglašava se cjelovitost čovjeka. Danas smo nekako skloni idealizirati fizičko zdravlje naspram svih ostalih segmenata našeg života, psihičkog zdravlja, duhovnog zdravlja, što je jako bitno za nas vjernike. Dakle, u tom smislu Biblija nudi koncept, donosi koncept potpunog zdravlja. I postoji mnoštvo izraza, rafa, recimo za zdravlje, ali izraz šalom je najbogatiji izraz. Zato, osim što je to jedan pozdrav, zdravo, mir. Mir bi bio jedan doslovan prijevod, a zapravo mi smo ga preveli sa zdravo. Time se želi reći, kada nekoga pozdravite, šalom, ja ti želim mir, želim ti blagostanje, potpunu sreću, želim ti cjelovitu radost, želim ti cjelovito zdravlje, potpuno fizičko, psihičko i duševno zdravlje. To je ono što Biblija poručuje. Dakle, Biblija gleda cjelovitog čovjeka, gleda njegovu dušu i tijelu i ako je sve u skladu, ako je čovjek u miru s Bogom, miru s drugima, sa samim sobom, onda je on zdrav. Dakle, Biblija ne idealizira fizičko zdravlje, ali ga naravno ne zanemaruje. Imamo razne primjere u Starome Zavjetu zdravljene proroka, proroka Elizeja, njegovo djelovanje u Novom Zavjetu, osobito naravno djelovanje Isusa Krista, koje čini mnoga ozdravljenja, fizička, ali prije svega ona su znamen nečega bitnoga, a to je spasenje prije svega. Dakle, koliko povezano zdravlje i odnosno bolest i grijeh, koliko to jedno s drugim možemo povezivati i uspoređivati? Pa, bolest jest jedno zlo. Ono čovjeka izbacio iz te ravnoteže. Čovjek više nije u stanju imati svoju vlastitu cjelovitost, ali i regularne odnose s drugima. Dakle, ispada iz jedne ravnoteže, onako kako ga je Bog stvorio. Boga je stvorio da bude potpunosti zdrav, cijel. Dakle, naravno, mi možemo reći da zato što smo mi stvoreni do neke bolesti bi morali doći, ali ipak bolest je jedno zlo koje će biti pobjeđeno tek u Kraljevstvu nebeskom. Grijeh je isto tako zlo ukoliko narušava naš odnos s Bogom. Zato možemo reći da je to povezano. Osobito za nas vjernike, jer grijeh je jedan vjerski termin, pa zato o tome govorimo. Često vidimo razne primjere kršćana, vjernika, koji su učinili nešto loše, sagriješili. I kasnije to djelovalo na njihovo fizičko zdravlje. Dakle, živjeli su u jednom stanju nemira, stanju grijeha, ali stanju nazvali bismo ga bolesti. Dakle, ono što zapravo evanđelje navješćuje jest to potpuno ozdravljenje. Isus kada svojom moćnom riječi ozdravlja, on navješta evanđelje i ozdravlja. Dakle, Isus nas želi ozdraviti, ali Isus nikad ne staje na fizičkom zdravlju. Dakle, da, ozdravljenje možemo reći da je sastavni dio Isusovog djelovanja, navještanja Kraljevstva nebeskoga. Isto tako, Isus je dao apostolima crkvi nastaviti, dakle, punomoć, ako možemo tako reći, ljudskim rječnikom, nastaviti njegovo poslanje propovjedanja, ali i liječenja, ozdravljanja. Međutim, tu trebamo biti oprezni. Za fizičko zdravlje i liječnici nam mogu vratiti fizičko zdravlje, ako je volja Božja. Ali ono zašto Isus ozdravlja jest da bi čovjek uvidio
još nešto veće. Dakle, on ozdravlja kao jedan znamen. On ozdravlja čovjeka da bi ga vratio u njegov potpuno stanje mira i zdravlja, ali to jedno čini jedan znamen. To je čin koji upućuje na spasenje. Dakle, samo Bog može spasiti. Mi možemo, kad bi ovdje argumentirali sa znanstvenicima iz područja medicine, ići u nedogled govoriti o tome tko je liječnik, kako je moguće izliječiti, ali mi vjerujemo da je samo Isus taj koji nas spašava, da je samo Bog onaj koji nas spašava. I za nas vjernike ne postoji potpuno zdravlje ako ne uključuje stanje spašenosti. Dakle, čovjek je stvoren i bi dobro, zdrav, cio. Bolest fizička utječe na njegovu neravnotežu, nedostatak zdravlja. Ali isto tako grijeh utječe na čovjekovu cjelovitost, na njegovo zdravlje. Ovdje pokušavam povezati zdravlje, dakle, sa cjelovitom osobom, s biblijskim konceptom, tako da ne bih sad išao daleko u neke dijagnoze, makar je sam Isus znao pitati slijepca koliko si ti slijep, koliko je to tvoje stanje, dakle, tražiti anamnezu, što danas naravno rade doktori. Dakle, poanta je da Biblija prije svega naglašava da zdravlje uvijek uključuje cjelovitost osobe, potpuni sklad s Bogom i sa cijelim stvorenjem, sa svijetom. Dakle, Bog nas je stvorio u blagostanju. On nas je stvorio da budemo sretni, radosni, da budemo zdravi. Ima jedna kršćanska riječ koja je prijevod šaloma, a to je mir. Kada mi pružamo jednom drugome mir, kada se zaželimo mir, po nekoliko puta na misle kažemo, kao što biskup kaže, mir s vama, ili kažemo jednom drugome, mir tebi. Mi zapravo govorimo, želim da budeš cio, želim da budeš zdrav. Dakle, to je taj, rekli bismo, biblijski koncept zdravlja. Mir s Bogom, bližnjima i sobom. Iz svega ovog možemo zaključiti kako je Isusu važno zdravlje, Isus ozdravlja, ali ipak mu je još važnije da nas upuće prema spasenju, da se spasimo. Ipak je to glavni i najvažniji cilj cijelog našeg bitka. Pa mislim da je to u evanđeljima vidljivo. Koliko god je povezana služba ozdravljenja sa službom navještanja kraljevstva Božega, rekli bismo danas evanđelja, toliko je još nama kao vjernicima važnija naša vječna sudbina. Dakle, važnije je spasenje. I još jedna stvar. To stanje potpunog blagostanja, stanje prestanka bilo fizičke bolesti, bilo grijeha koji narušava naš odnos s Bogom, bit će jednom zauvijek nadvladano drugim Kristovim dolaskom u Kraljevstvu Božjem. Dakle, Isus upućuje na Kraljevstvo Božje, na spasenje, upućuje na nebo, na zajedništvo s Bogom u kojem neće više biti niti suza, niti plača, niti bolesti, niti grijeha, niti zla. Listujući stranice Svetoga pisma nalazimo na veliki broj ozdravljenja koje je Isus napravio, čitajući dakle evanđelske ulomke. Kroz sva četiri evanđelja prolazimo situacije gdje Isus ozdravlja teške bolesnike koji su dugo godina bolovali. Nemoguće je nabrojati sva ozdravljenja, čak i evanđelisti to pišu da ne bi stalo u puno više knjiga. Sveti Ivan izabere posebno 7 znamenja kako bi naglasio Isusovo djelovanje i njegov mesijanski identitet i jasno govori to da ima puno, puno raznih djela koje jednostavno ne mogu stati u sva evanđelja. Međutim, mi smo za ovu emisiju izdvojili nekoliko konkretnih primjera Isusovih ozdravljenja. Pa evo, recite, koja su to najupečatljivija? Mogli bi čuti, recimo, ozdravljenje bolesne žene u evanđelju po Marku, makar je se radi o evanđelju koji dijeli mnoge odlomke sa drugim evanđelistima, tako da ovaj odlomak možemo pronaći u Matejevom evanđelju, Lukinom evanđelju, ako bi netko htio pogledati paralelu. Dakle, iz Matejevog evanđelja, 5. poglavlje, 25. redak nadalje. A neka je žena 12 godina bolovala od krvarenja. Mnogo pretrpjela od pustih liječnika, razdala sve svoje i ništa nije koristilo, što više bivalo je sve gore. Čuvši za Isusa, priđu mu među mnoštvom do straga i dotaknu se njegove haljine. Mislila je, dotakne li se samo njegovih haljina, bit ću spašena. I odmah prestane njezino krvarenje, te osjeti u tijelu da je ozdravila od zla. Isus odmah u sebi osjeti da je iz njega izišla sila, pa se okrenu usred mnoštva i reče,
tko se to dotaknu mojih haljina. Preskačemo malo. Žena sva u strahu i trepetu, svjesna onoga što joj se dogodilo, pristupi, baci se predanj, pa mu kaza sve po istini. On joj reče, kćeri, vjera te tvoja spasila, pođi u miru i budi zdrava od svojega zla. Ovo je jedan primjer gdje vidimo da se ne radi samo o liječenju fizičke bolesti krvarinja. Ovdje jasno evanđelist kaže da, citiram tu ženu koja je ozdravila, dotaknem li se samo njegovih haljina, bit ću spašena. Ona ne traži samo fizičko ozdravljenje, ona traži da bude cijela. Dakle, to je ono što Isus donosi. Isus ozdravlja dušu i tijelo, Isus spašava. Dakle, ovdje se govori o tome kako je ozdravila od zla, ali pri kraju slušamo kako Isus kaže ovoj ženi, kćeri, vjera te tvoja spasila. Isus nju ozdravlja i spašava. Kaže joj, pođi u miru i budi zdrava od svojega zla. Dakle, bolest jest zlo, iako je ujedno i prilika, kao što ćemo kasnije čuti, za proslaviti Boga. Ova nam žena može biti primjer, mi često mislimo samo na fizičko zdravlje, a zaboravljamo na spasenje, tako i ona nam može aktualizirati naše vjerničko poslanje. Tako i ono što je ovdje bitno za naglasiti, a to je da kod ozdravljenja moguće ozdraviti, ponovit ću, i liječnikovim nekim zahvatom. Dakle, to netko drugi može učiniti. To ne mora biti Isus, naravno, koji je Božja volja. Ali za ozdravljenje, dakle, nije nužno potrebna vjera. Ali za spasenje jest, ovdje jasno kaže Isus, kćeri, vjera te tvoja spasila. Dakle, vjerom u Isusa Krista se mi spašamo. To su Isusove riječi. To je razlika između ozdravljenja. Koje za čin ozdravljenja fizičkoga nije potrebna vjera. Za spasenje je potrebna vjera. Dakle, ovdje se povezuje ozdravljenje i spasenje, ali postoji ipak mala distinkcija. Imamo i druge tekstove, pa ne bi možda bilo loše začuti. Da spomenemo i njih, da, i njih, koji također nam pokazuju neku smjernicu kako bi se mi trebali ponašati. Tako, imamo izvještaj iz Evanđelja po Luki, 17. poglavlje, 11. redak nadalje, od 10 gubavaca koji Isus izliječio. Dok je tako putovao Jeruzalem, prolazio između Samarije i Galileje, kad je ulazio u neko selo, eto mu susret 10 gubavaca. Zaustave se podaleko i zavape. Isuse, učitelju, smiluj nam se. Kad ih Isus ugleda, reče im, idite, pokažite se svećenicima. I dok su išli, očistiše se. Jedan od njih, vidjevši da je ozdravio, vrati se slavići Boga u sav glas. Baci se ničice k Isusovim nogama, zahvaljujući mu. A to bijaše neki Samarijanac. Na to Isus primijeti, zar se ne očistiše desetorica? A gdje su ona devetorica? Ne nađe li se nijedan koji bi se vratio i podao slavu Bogu osim ovoga tuđinca? A njemu reče, ustani, idi, tvoja te vjera spasila. Dakle, ovdje vidimo da Isus ozdravlja 10 gubavaca, ali samo jednom me kaže, ustani, idi, tvoja te vjera spasila. I to Samarijancu. Samarijanci su bili omraženi jer su oni Židovi koji su se miješali s poganima. To seže u davnu prošlost kad je Sjeverno kraljevstvo palo još u 8. stoljeću. Nekako tada zbog te pomješanosti drugi Židovi su ih gledali onako podozrivo s visoka. A ovdje upravo želi se to naglasiti. Oni koji se diče, Izraelci, Isus im je, znači Bog je u Isusu učinio čudesna djela i ovdje se bolest ujedno spominje kao prilika za proslavu Boga. I oni su, dakle, Izraelci vjerni, trebali to znati i zahvaliti Bogu, proslaviti ga. A ovdje Samaritanac, Samarijanac koji je omražen, to čini. Koga se ne bi ni očekivalo. Koga se ne bi ni očekivalo. Naravno, to je opet perspektiva Izraelaca, odnosno Judejaca koji su tako gledali, ali mi u Novom Zavjetu iznova slušamo o ozdravljenju mnogih i stranaca, slušamo kako Isus zapravo nije gledao u konačnici na granice Izraela, nego je Bog po njemu činio čudesna djela, djela ozdravljenja i spašavao i druge narode. Ali ovdje je ključno, dakle, vidjeti razliku. Da su 10 je ozdravljeno, ali samo jedan je spašen. I to onaj koji je povjerovao. Možda reći što će nam ozdravljenje ako se nećemo spasiti. Tako je. Pa mnogo puta kao vjernici, evo, to je možda ovako simpatično za spomenuti, i propovijedamo kao svećenici, vjernicima propovijedamo i kažemo kako je bitan mir, kako je bitno živjeti u stanju ljubavi, sloge, da nije bitno samo fizičko zdravlje
I na kraju svete mise, kad ovako izađemo pozdraviti Božji narod, velečasni samo da je zdravlja. Današnje vrijeme nekako vada kao da insistira na tome pojavnom, na fizičkom. Radimo kult tjelesnog zdravlja. Živimo čak u tome vremenu kada je zbog tog fizičkog zdravlja kao da je sve nekako odbačeno. Epidemija je jedno vrijeme isto u kojem se događa bolest i ljudi su osamljeni, pogotovo ako si u izolaciji. I tu je potrebno osmisliti svoju bolest. I naravno da nije lako, ali od trenutka Isusove smrti na križu i pobjede nad smrću, svaki vjernik se može suobličiti i pronaći znači utjehu i nadu u Kristu patniku. Nema niti jednog patnika s kojim Krist ne pati. To nas uči da trebamo uzeti svoj križ, kako god se zvala ta bolest i koliko god bila teška. Isus je s nama. I ono što vratio bi se na ozdravljenje je isto tako bitno da cjelovitost čovjeka, potpuno zdravlje, uključuje i povratak ukoliko je bio bolestan u njegovu društvenu ulogu. Tako imamo kod Evanđelja po Marku u prvom poglavlju ozdravljenje Petrove punice kao jedan kratki primjer. Jedan zanimljiv tekst. Koji ilustrira ono što želim reći. I odmah pošto iziđoše iz sinagoge, uđe s Jakovom i Ivanom u kuću Šimonovu i Andrinu, a punica Šimonova ležala u ognici. I odmah mu kažu za nju. On pristupi, prihvati je za ruku i podiže. I pusti je ognica. Kad bismo ovdje stali, to bi značilo da Isus nju samo ozdravio fizički. Mi smo svi zadovoljni. Zadovoljna punica, zadovoljan Petar, svi su zadovoljni. Međutim, ima i nastavak. Međutim, ima i nastavak. Zadnja rečenica kaže i posluživaše. Dakle, Isus ozdravlja tako što čovjeka vraća u njegovu funkciju ili mu daje novu jednu dimenziju, novu društvenu ulogu. Dakle, zdravlje uključuje i sposobnost funkcioniranja u društvu. Mnogi ljudi su danas fizički zdravi, ali ne znaju jednostavno funkcionirati u društvu. Ne pronalaze se. Dakle, neostvareno poslanje koje im je Bog dao. Ono što bi svakako trebalo naglasiti, što Ivan naglašava, što Luka, svi evanđelisti, a to je ponovit ćemo da su ozdravljenja znameni koji upućuju fizička ozdravljenja na ono konačno najvažnije ozdravljenje, na spasenje, na kraljevstvo Božje. I Isus istovremeno kada otpušta grijehe, on ozdravlja razne fizičke nedostatke i bolesti. Možemo reći obratno, Isus i ozdravlja fizičke bolesti, ali otpušta grijehe. On čovjeka liječi cjelovito. Danas nas kada boli duša, po navodnicima, imamo problema sa psihičkim zdravljem, idemo jednom doktoru. Kada nas boli ruka, drugom i tako dalje i tako dalje. Dakle, ne možemo mi očekivati od zemaljskih doktora da nam udijele cjelovito zdravlje. Zapravo, zanimljivo je upravo taj problem koji danas postoji, depresija kao jedno beznađe, kao bolest modernoga doba. Naglasak jest na ovoj pandemiji, ali mi isto vrijeme zaboravljamo da puno ljudi oduzima sebi danas živote, da su iznutra nezdravi. I tu ulogu ima bitnu vjera. Ne govorim ovdje kao da bi ona bila alternativa liječenju ili psihoterapeutima, jer Bog je dao taj talenat i dar. Ali očito je da u svijetu postoji jedno beznađe, nedostatak smisla, da uzimamo nešto što puni našu vanštinu, uzimamo fizičku hranu, nešto što hrani našu moć, slavu, neka privremena zadovoljenja, ali teško pronalazimo nešto što će nahraniti našu dušu. I koliko nam u svemu tome može pomoći Biblija? Ova emisija se zove Upoznaj Bibliju upravo zbog toga da zainteresira javnost za čitanje Biblije. Isus je liječio svojim riječima. Koliko zapravo danas netko može si pomoći čitajući odlomke Svetog pisma? Pa mislim da je Sveto pismo napisano iz vjere za vjeru. Dakle, pisali su je vjernici, svjedočili su o Božjim djelima kroz mnoga stoljeća. Ako uzmemo je 10-11 stoljeća prije Krista, Stari zavjet, neki tekstovi i datiraju prije do dan danas. Dakle, govorimo o dugoj povijesti, više od 3000 godina. Bog je progovarao čovjeku i čovjek je osjećao potrebu to zapisati, nadahnuti Duhom Svetim, pa i ta konkretna djela. Dakle, skoro da možemo reći da nema
nema tog trenutka ljudskog života, situacije, da tome Biblija ne govori. Za nas, pogotovo u trenucima bolesti, kada se može stvoriti zbog fizičke bolesti situacija, beznađe da to utječe i na naše duševno i duhovno zdravlje, mi u Bibliji pronalazimo nadu i utjehu. Gotovo u Kristovu križu mi pronalazimo onoga koji zajedno s nama pati. Mi shvaćamo da, recimo u primjeru Joba, da nekad Bog šalje bolest kako bi nas prokušao, kako bi nas učvrstio vjeri. Iako nama nije dano znati kako i zašto, ipak je riječ Božja toliko bogata da kroz same riječi, jer Božje riječi su uvijek djelotvorne, mi možemo pronaći vjeru da zapravo kroz bolest se možemo proslaviti. Mnogi pobožni vjernici znaju reći da oni svoju bolest posvećuju svojoj obitelji. Dakle, posvećuju se Bogu, predaju svoju bolest za izmirenje i obraćanje svoje obitelji. To su ljudi upravo koji se hrane Božjom riječju. Sjetimo se, rekli ste da Isus ozdravlja svom riječju. I to je, nije bilo koja riječ, ljudska riječ, to je Božja riječ. Bog je stvarao svom riječju. Isus je utjelovljena riječ. U početku bijaše riječ. U početku bijaše Bog. Riječ je Bog. Dakle, Bog je riječ. Bog stvara svom riječju. Isus Krist, kada nama upućuje riječ, On želi da ta riječ ima ploda. Mi naravno moramo otvoriti svoje srce. I to je jedna dvostrukost. Vjera je u isto vrijeme Boži dar, ali vjera traži i ljudski mar, traži odgovor. I mislim da nema bolje hrane u bilo kojoj situaciji života nego hraniti se Božjom riječi. Spomenuli ste kako je zdravlje vezano uz odnos s Bogom. Koliko je to povezano i kako se to može usporediti jedno s drugim? Spomenuli ste da Bog nekad šalje i bolest kako bi se približili njemu. Spomenuli ste kroz ove evanđelske ulomke kako kad Bog ozdravlja, ne ozdravlja samo tijelo, nego i spasenje. Pa evo, koliko je to važno i bitno za znati? Pa mislim da pogotovo čovjeku koji je bolestan, koji je sam, to sam malo prije rekao, bitno mu je znati da je netko s njime. Dakle, Isus bolesnika, evo kaže doktor Šaško, je napisano zanimljivu studiju razmišljanja, gleda izbliza, suosjeća mu. Bolnice bi trebale upravo biti mjesto gdje bi ljudi trebali osjetiti ne samo brigu za fizičko zdravlje, nego osjetiti da su oni ljudi, da nekome je stalo do njih. A ko može više nas doživjeti, nas vrednovati, dotaknuti cijelo naše biće nego Bog? Dakle, za Isusa su tjelesna ozdravljenja znak istinskog spasenja. Dakle, uvijek postoji ta poveznica u vjeri između ozdravljenja, između spasenja, i postoji isto tako, možemo reći, neka paralela koju smo na početku dotaknuli između bolesti i grijeha. Jer grijeh je svojevrsna bolest. Živjeti u stanju udaljenosti od Boga, znači živjeti u nemiru, znači ne imati šalom, cjeloviti integralni mir, ne biti u potpunosti zdrav. Čovjek koji je u stanju grijeha, to je zapravo nezdrav čovjek. Ovdje govorimo, opet moram naglasiti, o našem vjerskom stajalištu, govoru u Bibliji. Mi ne bismo mogli doći s tom definicijom nekome liječniku, ali postoje mnogi liječnici, psihoterapeuti koji poštuju čovjeka koji dođe pred njih i svjesni su da za vjernika biti u grijehu, udaljen od Boga, itekako utječe na njegovo psihičko, pa u konačnici fizičko zdravlje. Spomenuli ste također kako ovo fizičko zdravlje ne može se 100% odvojiti ovog duhovnog, duševnog zdravlja. Dakle, za zdravlje se može reći da je to spoj fizičkog zdravlja i duševnog, jedna kombinacija, jedna harmonija jednog i drugog. Tako je. Pa bolesti, možemo reći u jednom medicinskom smislu, evo recimo čitao sam čitajući malo baš govor o tome Bibliji i zdravlju, naišao sam na jednu knjigu i članak o biblijskoj medicini. Dakle, to bi bila jedna, možda ne bismo rekli još znanost, ali jedna struja, način razmišljanja koji Bibliji pronalaze tekstove koji se bave, dakle, zdravljem, ozdravljenjem, i pronalaze se nekako paralela sa
jednim znanstvenim razmišljanjem gledanja na zdravlje. Dakle, radi se o čovjeku koji je zdrav, on ima potpuno ravnotežu u svakojakom smislu. U vjerskom smislu bismo rekli da je on u miru u potpunosti s Bogom, s bližnjima i samim sobom. U tom smislu, kada postoji bolest, kada smo fizički nezdravi, to svakako utječe na našu mogućnost funkcioniranja. Mi ne možemo na isti način ponuditi svoju ljubav, na isti način funkcionirati kao što bi mogli da smo fizički zdravi. To onda utječe na nas i u smislu da, evo recimo, čovjek koji živi u stanju grijeha, čovjek koji živi u stanju stresa, može dobiti rak. Znamo da su laičkim rječnikom rečeno opet, često za razne bolesti raka zaslužni stres bilo koje vrste. Znači, zdravlje bi bilo i u vjerničkom smislu i u jednom znanstvenom smislu označavalo jednu ravnotežu. Fizičko i psihičko zdravlje, kada ravnoteži, onda smo zdravi. Kada dođe do bilo koje neravnoteže, onda mi više nismo zdravi, ne možemo funkcionirati. Dakle, zato govorimo o psihosomatskim problemima. Dakle, kada čovjek s druge strane ima probleme u psihi, nešto ga opterećuje i onda ga počne boliti želudac. Vidimo već zapravo u tome medicinskom smislu povezanost čovjeka, kako je čovjek cjelovit. I ne može čovjek biti psihološki ili duhovno, vjerski gledajući, duhovno nezdrav, opterećen, u grijehu, a biti potpuno fizički zdrav, odnosno ne možemo iz njega reći da je u potpunosti zdrav. Pomalo se bližimo samom kraju. Za kraj, možete li preporučiti našim gledateljima i svima koji nas prate kako uskladiti tu ravnotežu između zdravlja, između odnosa s Bogom, između života u stanju milosti i na kraju krajeva sve to, u svemu tomu hoditi prema spasenju? Pa ja bih rekao ukratko da čovjek, vjernik, ne može biti miran ako nije u miru s Bogom. Dakle, ne može biti niti zdrav, niti miran ako nema mira s Bogom. I kroz taj mir s Bogom, koji je izvor našega mira, našega zdravlja, našega spasenja, onda mi pronalazimo i svoj vlastiti mir i odnos s drugima. Pa ono što bih... Oprosto što vas pregledam, to možemo li spomenuti sakramenat ispovjedi kao sredstvo koje nam može dati, približiti nas Bogu i izmiriti nas s njim? Još bih samo dodao da Isusovo ozdraviteljsko djelovanje upućuje uvijek na jedan glavni cilj, a to je spasenje cjelokupnog čovjeka i od nas vjernika traži pristup vjere. Pa možemo reći, mogao bih se složiti s vama, dakle, da mi vjernici trebamo uvijek težiti, rekao bih tako, najvećem mogućem zdravlju, a to je mir s Bogom. I ako nismo u miru s Bogom, Bog ipak misli na nas. On nam je zato dao dar sakramenta, ispovjedi, pomirenja. Vidite opet riječ pomirenje. Rekao bih iscjeljenja, ozdravljenja. U riječi pomirenje ističe se riječ mir. Mir. Da. Ali možemo govoriti i o iscjeljenju. Dakle, čovjek koji je u stanju grijeha je u nemiru, on je bolestan. Zato mu Bog nudi lijek. Sakrament ispovjedi, pomirenja je lijek za nas vjernike. I apsolutno u bilo kojem većem vremenu i kroz cijeli život svakome bih preporučio da redovito koristi taj lijek koji se zove ispovjed, jer to je Božji dar. I na taj način nas Isus želi ozdraviti. Ne samo fizički, ne samo duhovno i duševno, nego želi nam ponuditi cjelokupni mir, želi nam darovati cjelovitost. Dakle, za vjernika, kada smo u stanju grešnosti, nije dovoljno popiti neku tabletu za spavanje kako bismo zaboravili, nego je potrebno pristupiti sakramentu ispovjedi. I to je jedan od najvećih darova za čovjeka koje mu je Bog dao, jer kroz mnoga svjedočanstva, kao svećenik ispovjedajući, slušavši osobe koji su učinili neke teške grijehe koji su obilježili njihov život i koji dugo vrijeme nisu bili u ispovjedi, dakle nisu se pomirili s Bogom, znali su priznati da je zapravo njima ispovjed promijenila život, da ih na određeni način ozdravila. Oni su ostali u prošlosti zarobljeni, bili su bolesni i fizički, ostavili znači neke znakove, ali i psihički. I njima je
njima je ispovijed donijela mir, a isto tako o starije osobe. Mnoge starije osobe kada su primile sakramenta bolesničkog pomazanja, ispovijed i pričest, odahnule se, primirile se i pomirile se s Bogom i bile su spremne bilo vratiti se nazad koliko je moguće u stanje života ili su tako izmireni otišli u susret s Bogom. A cilj jest izmirenja mira i zdravlja spasenja. S ovim lijepim mislima priveli smo još jednu emisiju u kraju. Don Tomislave, mi vama želimo i mira i zdravlja i Božih blagoslova. Hvala vam na gostovanju i nadam se ponovnom susretu. Hvala i vama. Šalom, mir, zdravo. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili sa nama, što pratite program u datu televizije. Također želimo vam i mira i izmirenja s Bogom i Božijeg blagoslova. Ostanite i zdravlja naravno. Ostanite uz program Laudato televizije. Srdačan pozdrav.